visoki su poeni, vidjeli ste dole, koliko maksimalno, 57 čini se. Dobro je, niko nije uzeo 100%, se razumijemo, ali ona ima visoki osvojeni poena. Ima i niski, ima vidi čak 6 poena. 6,5, pardon. Ali došli, ja kažem, nije ni učio, eto došlo je. Vi će ova sve podijeliti vaše testove, ponijećete, dok imate test, a ja ću objaviti ključ u grupi, pa morate malo i od ključa učiti, iskoristiti se i opet svoje znanje utvrditi. A poredali smo po broju osvojeni prvi 5. Mislim, mogli smo prva 3, ajde prvi 5 da poredamo. Nas interesuje prvo mjesto, tako? Pa ćemo krenuti od 5. mjesta. Peto mjesto sa osvojeni 42,5 poena jeste Elvira Ribo. Eto, tada je Elvira. Ništa štila. Što ste ti izvojio tamo, aj malo da čuvam mjesto. Ajde, vas štila. Imaju 2 četvrta mjesta. Kemo, 2 četvrta mjesta imaju. Ne, da znaš. 2 treća. Jedno četvrto čisti broj poena jeste Ajdin Islamović sa osvojeni 44,5. Ovo je mašala. Čestitam. Drugo četvrto mjesto je isto 44,5 Seada Zufran. Znači, Boga mi visoki što poeni. Gdje je Seada? Dodaj. Harune Seada. Svaka čast. To je to, mislim, više nisu ni ispravljali. Treće mjesto, sa čak osvojeni 48,5 poena jeste naša Delila. Daj, Delila, eto Iza. Čestitam, naravno. Drugo mjesto sa čak osvojeni 53. Naša Mila. Mila, čestitam ti. Drugo mjesto, drugi put, jel da je? Nije, prošle godine sam bila preko. Aha, dobro. A druga sljedeći put, svi ćemo se podružiti, budeš prva. Zato ne možeš udati prvi. A možeš udati se ti baš. Jer to ti je sigurno ovo... U naš međus. Udaj se u naš međus i opet učestvuješ. Možda tako? Uda se nek kaže. Mila, čestitam te, Boga mi, mašala, usvojila si visoki broj poena, drugo mjesto. Vidi si da si učila, da ti ovo znanje bude od koriste ako Bog da. Daj da mi dole. Ajde, prozovite me i da idem. Naravno što nas sve interesuje, ja čestitam pobjednici koja je to uradila, najveći broj poena osvojila, da je bude ako Bog da Hajili, Kabu, Linu i njezinom husbandu ovom prvom. Mala dadne svako dobro u životu. Mi ćemo njih izabrati, a danas bila skupština i nam da izaberemo najbračni par međusa. Stvarno, oni su uvijek tu. Berina je naša osvojila prvenstvo.